Digi Patak donosi veliku odluku. Digi Patak se igra na računalu sa prijateljem, zabavljaju se. Odjednom Digi Patak dobiva poštu i otvara i pronalazi sliku prijatelja koji je pao u blato i pomisli, neko mi se mogao dobro nasmijati. I onda razmišlja, hoću li podijeliti ovu sliku sa drugima? Zatim pojavi se mudra sova i kaže mu, razmisli prije nego što podijeliš. Ako pošaljem sliku, prijatelj bi se mogao osjećati tužno. I Digi Patak odlučuje, ne želim povrijediti prijatelja. Neću podijeliti sliku, obrisat ću je. Digi Patak kaže, budimo ljubazni jedni prema drugima. Budimo ljubazni online.